자, 일단 로우샷 쳐라서 나한테 과제도 없이 한번. 아휴. Bravo. Dele, prati, ja dolazi oni glura ili nešto tako. Ja ću doći za možda pol ure, furu. Zašto? Ako dođe oni glura na server, pitaj ga Okay. odmah gdje od Genzu Affection, odmah ćemo mi to, čim ja dođem. A ja ću doći za možda pol ure, furu. Za Okay. telefonu, aj. User disconnected from your channel.